U Sarajevo će u subotu na obilježavanje 100. godišnjice početka Prvog svjetskog rata doći visoki zvaničnici iz evropskih zemalja, potvrđeno u Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Na obilježavanje godišnjice trebali bi doći predsjednik Hrvatske Ivo Josipović, Makedonije Georgije Ivanov, Crne Gore Filip Vujanović, predsjednik Povijesno-znanstvenog odbora za obilježavanje godišnjica od nacionalnog interesa pri vladi Republike Italije i bivši predsjednik Senata Franco Marini, predsjednik Republike Austrije Heinz Fischer, savezni ministar obrane Republike Austrije Gerald Klug i šef generalštaba Republike Austrije general Otmar Komenda. U subotu u Sarajevu će biti ministri, državni sekretari i drugi visoki dužnosnici svih zemalja Europske unije te regije. Izuzetak je Srbija, čije sudjelovanje u ovoj mirovnoj misiji je neizvjesno, odnosno rekli su da ne žele sudjelovati iz brojnih razloga. A simbolično 5 do 12 u subotu će ispred Sarajevske katedrale biti otvorena izložba Sarajevski atentat. Izložba prati posljednje putovanje austrougarskog prestolonasljednika Franca Ferdinanda. Međunarodna izložba Sarajevski atentat prikazuje događaje od prije 100 godina, ali bez ideoloških predznaka i govori o njihovim akterima na objektivan način. Izložba će se ispred Sarajevske katedrale zadržati samo jedan dan. To će biti postavka na otvorenom. Trajaće do sljedećeg dana, dakle u nedjelju u 00:05 mi ćemo se povući i potom izložbu selimo ovdje u Međunarodni centar za djecu i omladinu, dakle u Novom Sarajevu, u ulici Kemala Kapetanovića, broj 17, u kojoj će ostati sve do 10. jula. Izložba Sarajevski atentat poduhvat je arhiva Federacije Bosne i Hercegovine, koji se ne upušta u ocjenu da li je ubistvo Franca Ferdinanda bio teroristički akt ili junački čin. Izložba prati posljednje putovanje austro-ugarskog prestolonasljednika Franca Ferdinanda, koje je započelo u Trstu, nastavilo se u Metkoviću i u Mostaru i konačno završilo ubistvom u Sarajevu. U ovim gradovima priređene su izložbe. Ovom izložbom Arhiv Federacije priključuje se nizu manifestacija koje obilježavanjem 100-godišnjice početka Prvog svjetskog rata iz Sarajeva i Bosne i Hercegovine žele poslati poruku mira i suživota. Želimo poručiti svima kako narodi Bosne i Hercegovine, barem njihova većina, ne želi nove tabore i nove ratove, već želimo graditi jedan novi, ljepši svijet udruženi u Evropsku zajednicu slobodnih naroda. Nakon ove međunarodne postavke slijedi izložba o Prvom svjetskom ratu, te će se na taj način zaokružiti poglavlje ratova koji su zahvatili cijeli svijet.